Dobro mi došli u emisiju Željko Marušić i gosti. Liječnice Nataša Ban Toskić i Marica Bilić Radaković specijalistice su obiteljske medicine. Odlučile su nam ispričati o svom poslu, ne krijući s kojim se nevoljama susreću. Budimo sretni što ih imamo, budući da je sve manje liječnika obiteljske medicine, a time sve više praznih ambulanti. Ne mora čovjek baš biti jako bolestan. Još bolje ako uopće nije bolestan, ali dobro je imati svoga liječnika. A zamislite kako sam ja bogat s dvije liječnice koje su danas gošće u emisiji. Jedna je doktorica Nataša Ban Toskić. Dobar dan, dobro mi došli u emisiju. A druga liječnica je doktorica Marica Bilić Radaković. Također, dobrodošli. Počinjem s vama. Što radi liječnik obiteljske medicine? Pa, liječnik obiteljske medicine je temeljni liječnik svakom pacijentu, kako u Hrvatskoj, tako i u većem dijelu svijeta. Vidite, to je liječnik prvog kontakta pacijenta sa zdravstvenim sustavom, onaj kojemu dolazite cijelog života, praktički od rođenja pa do smrti, koji dobro poznaje vas, vašu obitelj, vaše radno i životno okruženje i koji tijekom godina sve bolje i bolje može razumijevati probleme svakog pacijenta na jedan sveobuhvatan biopsihosocijalni način. On provodi i promociju zdravlja, i prevenciju bolesti, rano otkrivanje kroničnih nezaraznih malignih bolesti, pratite bolesti, liječi ih, sudjeluje u rehabilitaciji i u palijativnoj skrbi, savjetuje psihološki, može savjetovati obiteljski i naravno ono što je svima najbliže, rješava akutne bolesti koje se mogu riješiti na toj najnižoj primarnoj razini. Nažalost, tijekom godina došlo je do jedne devijacije u sustavu, pa se liječnik obiteljske medicine u društvu malo iskrivljeno shvaća kao neki administrator, prepisivač uputnica i recepata, rješavatelj svih mogućih socijalnih problema i zamislivih problema u našem društvu, izdaje potvrde malte ne o tome da li osoba može normalno živjeti, sudjelovati u svakodnevnom svom životu i radu. I to je ono što obiteljski liječnici nastoje popraviti kroz svoje udruge. Primijetio sam stvarno tu administraciju. Znači, imate medicinsku sestru koja vam je od velike pomoći. Naravno, ona je nezaobilazni dio naše tijela. I čak jedan filter na putu do vas. Tako je. I može puno toga i savjetovati pacijentima da vas ne zamaraju, da svoje dragocjeno vrijeme možete prepustiti drugima. Budući da ste predsjednica udruge KOHOM, možda malo više znate sve te probleme na razini države, pa mi recite, postoji li netko kome možete objasniti da želite raditi s pacijentima, da ste se za to školovali, a ne trošiti toliko vrijeme na papirologiju? Da, tijekom godina to administrativno opterećenje je strašno poraslo. Pa obiteljski liječnici danas prepisuju otpusna pisma nalaza iz bolnica umjesto da se oni šalju elektronskim sustavom ravno u e-karton. Onda prepisuju lijekove i pretrage koje su bolnički liječnici indicirali, pišu doznake za pomagala, putne naloge, potvrde za preglede na medicini rada, za upise fakultete, u školu, ispričnice za vrtiće, za preglede za vozačku dozvolu, za oružje i nezamisliv broj papirologije rješavaju. Velik dio toga opterećuje medicinsku sestru, pa ona umjesto da se bavi poslom za koji je
obrazovana, a to je savjetovanje pacijenata i kontrola njegovih antropometrijskih mjera, vitalnih parametara i slično. Malo hrvatskoga, da ipak. Dakle, medicinska sestra bi mogla izmjeriti visinu, težinu, tlak, svakom pacijentu šećer u krvi, provjeriti, savjetovati ga o pravilnoj prehrani, fizičkoj aktivnosti. A ona umjesto sve to da radi, bavi se administracijom. A onda taj posao koji bi trebala raditi medicinska sestra, radi liječnik. Pa onda, tko radi posao liječnika? Bolnički liječnici, hitni prijemi. Jel? Tu je došlo do jedne strašne devijacije sustava i obiteljski liječnici kroz svoje udruge, pa tako i kroz ovu koju ja vodim, Koordinacija Hrvatske obiteljske medicine, nastoje ukazati cjelokupnoj akademskoj zajednici, cjelokupnoj javnosti i zdravstvenim institucijama da je takvo stanje neodrživo i nešto se mora hitno poduzeti. Čuli smo što sve treba liječnik raditi. Vaša kolegica je to lijepo rekla. Recite onda kad sve to radite, koliko imate vremena stvarno za pacijente? Teško pitanje. Stvarno ako pacijent dođe sa teškim problemima, mi mu se prepustimo koliko treba. Naravno da napravimo sve što možemo, ali ponekad nam nedostaje vremena da mu sve objasnimo. Pa da nekad, ponekad se ja loše osjećam kad kaže sve sam napisala, odite pa ćete to napraviti. Međutim, on traži još pojašnjenje, onda se ponovo vrati. Gdje moram ići? Koju uputnicu? Zašto ovo? Zašto ona? I onda moramo to sve objasniti. Naravno, kad dođe do sestre, zaboravi što sam rekla, pa pita još i sestru. Jer je zapravo kad je pacijent bolestan, traži više pažnje, više simpatije. Pekmezav je jer mu treba pažnja. A kad ima povjerenje u svog doktora, onda on ide zadovoljan doma jer je dobio informaciju da ne mora tražiti negdje drugdje i ne ide okolo. Nažalost, neki pacijenti idu doktoru privatnih liječnika, ono što smo mi sve njemu rekli, privatni liječnici mu to isto kažu, ona kaže joj, išao sam tamo, a sve mi je rekao koji vi. Ona drugi put me više cijeni, poštuje i ne ide tražiti drugo mišljenje ako sam ja to već rekla, ili naravno ako treba, pošaljem ga u bolnicu kod specijaliste da mu kaže sve što treba u skladu s onom uputnicom koju sam ja ordinirala. Kakav je to osjećaj danas biti liječnik, odnosno liječnica obiteljske medicine, kada recimo u Rijeci nekih 40% liječnika obiteljske medicine je starije od 63 godine? Ja sam u tih 60-im, prema tome moji pacijenti mi vjeruju i ja sam zbog toga jako sretna i zadovoljna, ali kad dođe neki mladi pacijent, on zahtjeva više i on je nestrpljiv dobiti dijagnozu odmah i sad. A ja, nažalost, nemam termin da ga naručim gdje bi on htio. I onda je tu frustracija malo veća. Stari pacijenti su malo strpljiviji jer imaju više, a može i povjerenja prema sustavu, a mladi nemaju, pa ponekad imamo konflikt u ambulanti koji riješimo pa na dobrobit jednih i drugih, i njih i nas. Imao sam prilike ga i vidjeti. Jeste vidjeli, da. Vidio sam, je li to spada, rekao bih, u jednu naduslugu u obiteljskoj medicini kada imate te pacijente koji imaju psihičke probleme? A nije to nadusluga, to je naša usluga, samo pacijent mora dobiti svoj termin za razgovor. Na vratima nema razgovora jer je to silovanje i liječnika. I pacijenata koji čeka oni, da oni slušaju šta on hoće i on zapravo siljuje i čeka ljude u čekaonici i mene kao liječnika i moju medicinsku sestru. A vjerojatno ste nekad to doživjeli, to jako ružno izgleda, ali se na kraju i ti ljudi, pacijenti primire, jer naravno mi možemo kazati pa dobro, ako ja nisam dobra, možete mijenjati doktora. Cijeli Zagreb je otvoren. Zašto ja moram biti izbor vaš ako sa mnom niste zadovoljni? Znam da psihijatri su umreženi i da jedan drugome pomažu. Uh-huh. Jedan drugome na neki način rade određene psihoterapije. Kako se vi nosite s takvim problemima i s takvim pacijentima? Ipak, rad s ljudima je nešto najteže u životu.
Pa imamo mi svoju Balint grupu. Ipak. Pa ne baš tako, ali zapravo ovoga, u razgovoru sa kolegicom koje su slične na, malo na razgovoru uz kavicu, izbacimo tu svoju frustraciju i idemo dalje. Idemo dalje da napunimo baterije i da odradimo onaj posao koji zapravo volimo i za što smo educirani. I da se možete opisati. Naravno, i obitelji, naravno. Tako je, da. Jer i pacijenti vole kad smo mi zadovoljni, kad ih možemo saslušati, dati savjet za dobrobit njihovog zdravlja i naravno i našu zajedničku suradnju za ubuduće. A kad sam pitao pacijente, recite kako se vaš dojam, kako se osjećaju ti pacijenti koji su došli k vama, većina očekuje da ćete propisati lijek, a onda izlaze praznih ruku. Pa neki su zadovoljni, ako ja ga pregledam i kažem čekajte, vidite, veli ja bi antibiotik. Mm-hmm. Dobro, zašto? Zato što je moj susjed ima upalo grla pa bi možda trebao ja. Ja kažem dobro, skinite se, idemo vam pregledati i on ga pregleda i kaže to nije za antibiotik, to je virusna bolest, idemo se dogovoriti. Ako ne bude dobro, uputnica za vađanje krvi je napisana, vi ćete to sutra napraviti i onda ćemo se dogovoriti za dalje. Vaša radna dijagnoza je sada takva da ne trebate antibiotik i pacijent ide zadovoljno van. Znači on je nešto dobio, nije dobio antibiotik, antibiotik je nužno zlo, uz to mu kažem što je antibiotik, može i pročitati na internetu. Naravno kaže da, znam, moja susjeda imala proljev antibiotika, ja to ne želim. I zapravo izađu van i zadovoljno i drugi dan zove, ali ne treba mi ništa, vi ste mi dobro napravili, ipak vi znate medicinu. A ja kaže ne da znam, nego sam naučila, mislim znam, ne da znam. I onda sam ponosa na sebe i na pacijente što mi je... što me poslušao, što nije na mene vršio pritisak, jer nažalost neki vrše pritisak, piše ministru, zove ravnatelja, zove udrugu pacijenata, nažalost imala sam takvih nekih neugodnih situacija. Jel neće taj lijek propisati? Jer ne samo lijek, nego potvrdu koju sam imala dosta stresova zbog toga. I išla sam u komoru i preko sindikata na kolegica, da je to bilo dosta frustrirajuće od nekih ljudi koji su nešto očekivali, za što nisu imali pravo i ja za toga stojim, ali to je saga trajala 2 godine. Znači, da sam dokazala sam, meni su i komora i ministarstvo dali suglasnost da je to sve što sam napravila, da je uredno, ali pacijent je dalje tražila nekakvu sudski, ne baš sudski spor, nego nekakvu grešku u mom radu, pa sam se morala nekoliko puta očitovati. Dopisivati. Da. Spomenuo sam nad uslugu. To znači da brinete o dijabetesu, da možete čak imati ordinaciju, odnosno dati pacijentu holter i tako dalje. Je li to točno? Je. Pa, je li to rade samo privatnici? Ne, nad standard je nešto drugo. Kontrola, to je vaša dobra volja. Kontrola kroničnih nezaraznih bolesti, pa tako i šećerne bolesti, OKP, je astma. Jedan, tako je, KOPB-a, astme, hipertenzije, to je naš standardni posao, to nije nikakav nadstandard. Nadstandard je ukoliko ordinacija recimo ima ultrazvuk, jel, holtere, ako radi možda akupunkturu, neke usluge koje inače po definiciji ne spadaju u rad na primarnoj razini kod obiteljskog liječnika. I da, neke ordinacije doista pružaju te usluge ukoliko su imale sredstva za ulaganje u opremu i u dodatnu edukaciju liječnika i medicinske sestre. Na koji način se može osigurati nadstandard? Nadstandard ovisi o tome po kojem modelu liječnik radi. Da li je on zaposlenik doma zdravlja ili je takozvana privatna ugovorna ordinacija. Isto tako ovisi o tome u kakvom prostoru radi, koliko je taj prostor velik. Naravno, ako vi imate ordinaciju kvadrature koja je minimalna propisana tehničkim uvjetima koje ministarstvo definira, onda nemate gdje staviti dodatnu aparaturu. Ali evo, ako imate tu sreću da imate prostor, imate sredstva, privatna ste ordinacija ili ravnatelj doma zdravlja vidi neki interes u tome da vam nabavi opremu,
onda ćete vi to moći pružati svojim pacijentima. Ali naravno ovisi i o dobroj volji i motivaciji liječnika. Jako mi je dobro poznato da u Hrvatskoj postoje brojni liječnici, uglavnom privatne ugovorne ordinacije, koje imaju i rade i ultrazvuke. A evo, bilo bi dobro da nas je i više. Međutim, teško je danas u uvjetima u kojima dnevno prođe kroz naše ordinacije gotovo 200.000 ljudi. Znate, prosječno dnevno najmanje 100 pacijenata dođe kod svojeg liječnika. Dakle, u takvim uvjetima teško je naći i dodatnog vremena za napraviti kvalitetno neki postupak. Ne može se kvalitetan ultrazvuk napraviti za 5 minuta koliko mi trenutno u prosjeku imamo za svakog pacijenta. Potrebno je izdvojiti barem 20-ak minuta. E sad mi zanima još jedna stvar. Nekad su bili ordinacije opće prakse, sad su ordinacije obiteljske medicine. U čemu je razlika, osim u nazivu? Vidite, prije 2000. godine je u svijetu prevladavao pojam opća praksa, opća medicina. A onda je već i na razini Svjetske zdravstvene organizacije išla preporuka da se to promijeni u obiteljska medicina i obiteljski liječnik. To ima puno više smisla već prema sadržaju našeg rada i svrhom našeg postojanja. Jel? I danas u Hrvatskoj postoji specijalizacija obiteljske medicine, ona postoji već 60 godina, ovdje je smišljena. Iz svijeta su dolazili stručnjaci učiti kako se to radi. I danas je obiteljska medicina jaka i u Sjedinjenim Američkim Državama i u Australiji i diljem cijele Europe, a kod nas, upravo ovdje gdje je nastala, je zanemarena i nas je danas samo 50% specijalista. To je strašno. To je zaista strašno. I evo ga, mala stanka pa da idemo dalje. Sve to divno i krasno. Ovoga, puno ljudi ima mogućnost, kažu, specijalizirati, ali to baš i nije tako u stvarnosti. To opet je ministarstvo koje odobrava specijalizacije. Tu isto postoji jedna određena podjela. Ako dolazite iz doma zdravlja, možete dobiti specijalizaciju. Ako dolazite iz privatne ustanove, to je ipak malo drugačiji odnos. Nije li tako? Model financiranja specijalizacija se tijekom godina mijenjao. I zapravo privatne ordinacije nemaju pristup europskim fondovima, sredstvima koja su osigurana sada iz europskih fondova. I ukoliko žele sami liječnici ići na specijalizaciju ili nekog mladog kolegu poslati, onda to oni moraju iz vlastitih sredstava financirati. Što je danas iznimno teško. Ne samo da je teško, već i problematično, jer vas je sve manje i manje unutar Hrvatske. Tako je. Trenutno u Hrvatskoj je praznih ordinacija. Ordinacija znači bez liječnika, a u kojima postoje i pacijenti i medicinske sestre, više od 140. Zamislite, 140 ordinacija, i ako vidite da je prosjek pacijenata na razini Hrvatske oko 1600, dakle to vam je 300.000 ljudi bez svog liječnika. 140 ordinacija je prazno. A istovremeno 180 liječnika koji rade imaju više od 65 godina. Neki imaju i 75 godina i još uvijek rade. Ne ostavljaju svoje pacijente. To vam je dodatnih 300.000 pacijenata koji mogu odmah danas ostati bez svog liječnika. A od preostalih liječnika 780 je starijih od 60 godina. Situacija je alarmantna. Ali ima jedna dobra stvar, možda zato što kad su liječnici stari u obiteljskoj medicini, pretpostavljam da i više znaju, je li tako? Naravno da više znaju. Iskustva i tome slično. Ali kako uspijevate rasporediti vrijeme? Danas je najava liječniku uglavnom e-mailom. Ili telefonom. I sad, u redu, ja sam se najavio i sve.
Kako sada rasporediti vrijeme između pacijenta koji je došao radi neke sitnice, nazovimo to tako, iako se liječniku ne ide zbog sitnice, bar pretpostavljam, a kako je onda kad neki pacijent počne vas upravo, rekli bi po domaći, daviti sa svojim problemima? Ha, organiziramo vrijeme tako da svaku pacijentu dajemo neko vrijeme. Ako nismo u mogućnosti to riješiti, onda ga naručimo za drugi dan. Ako ste bili ambulanti, znači bitna je i medicinska sestra koja napravi dobru trijažu. Ako vi trebate samo previjanje, vidite kod medicinske sestre, pacijent dođe meni u ordinaciju i onda sestra kaže: doktorice, možete pogledati ovo. I ja to bavim i vratite se, pogledam, dobro, idemo dalje, i pacijenta i dalje obradim koji mi je u ordinaciji. Tako nekako se snalazimo, a to je stvar iskustva. A kako pacijente poznajete već godina, vi u startu već znate kod čega on boluje. I zapravo u startu možete procijeniti zašto je on došao. Ako se neko nakrivio, boli ga leđa, znači čak ga ne mora ni pitati. Već se sada kaže: još šta vas boli? Ok, ono staro. I onda to lako, brzo riješimo dijagnozu i pomognemo pacijentu. Zato je bitna je ta obiteljska medicina, dugogodišnja, jer vi pacijenta poznate od njegovih dugih godina. Recimo, znamo mi u obiteljsko, zna i Nataša, da imamo 4 generacije. Ja imam baku od 90 godina, sinove, snahe, unuke, znači skoro 5 generacija u svojoj ambulanti imam. Ja dugo radim, a hvala Bogu i pacijenti nam dugo žive. Prema tome, dobro odradimo. Evo, ne kažem da uvijek 100% nisam 100% zadovoljna, ali tokom vremena mislim da to dobro odradimo i da pacijenti mogu biti zadovoljni s našim radom. E sad još jedno pitanje. Pacijenti dolaze vama, školovani ste. Nekako mi liječnik obiteljske medicine mi se čini u stvari kao najbolji liječnik, najsvestraniji liječnik. Negdje u kategoriji, recimo, veterinara, koji mora sve znati jer mu životinja ne zna reći. Dok liječnik specijalista ipak je specijaliziran usko u nešto. I sad dolazi ono pitanje, pišete uputnicu specijalisti. Da. Pa ovako, naravno, ako neko ima neki problem sa gastrointestinalnim traktom, napravimo svu obradu, znači krvnu sliku, hemokult. Naravno, ja ne mogu raditi gastroskopiju, a vidim da je tu anemija. Znači, ja šaljem tamo specijalisti koji će odraditi tu dijagnostiku i obradu koja nije moja kompetencija. I pacijent je toga svjestan. Znači, ja sam napravila što mogu. A dalje je stvar specijaliste, kako do njega doći, koliko čekati, da li je to hitni pregled. Ako je hitni pregled, napišemo za hitni pregled, međutim, nažalost, zbog liste čekanja puno toga se zna odugovlačiti. Evo, pitat ću ja vas upravo s tim čekanjima. Vrvile su društvene mreže s uspjesima kardiologe, ako se ne varam, u Nišu, radili su nekoliko mjeseci danonoćno i više nemaju liste čekanja. Je li to izvedivo u Hrvatskoj? Pa, ne, ja zapravo ne razumijem uopće tu koncepciju niti tezu. Tko radi mjesecima bez vikenda i bez prihoda? Uh-huh. Ja tu koncepciju, oprostite, ne razumijem. Dakle, mi smo isto ljudi, mi smo ljudi sa svojim životima, sa svojim problemima, obiteljskim, osobnim, i mi radimo za plaću, od toga živimo. Ovo što ste spomenuli iz Niša, da, čitala sam i ja to na portalima i čitala sam kako je lijepo kolega kardiolog niti u jednom trenutku nije spomenuo mogućnost i pozivanje svojih kolega, evo, da rade iz humanosti i entuzijazma non stop, bez dana odmora, znači, vjerojatno su bili plaćeni. I bez plaće. Mi možda živimo nesvjesni činjenice da su liječnici u Hrvatskoj u javnozdravstvenom sustavu radnici, zaposlenici koji rade svoj posao liječnika. A zdravstvenu zaštitu osigurava i organizira država i Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje. Osiguravatelj kojemu unaprijed plaćamo preko svojih doprinosa tu uslugu koju nam je dužan osigurati. Mi liječnici radimo.
Zavod za javno zdravstvo i država organizira i rješava organizacijske i kadrovske probleme. Ne znam možemo li ikome u Hrvatskoj poslati poruku, ne znam, informatičarima da rade besplatno vikendima da bi riješili zaostatke u administraciji državnoj, županijskoj, obrazovnoj i ne znam šta. Sve jasno. Tako da te teze ne stoje. Ali dozvolite mi samo jedan mali ispravak, primijetila sam kad ste Maricu pitali o upućivanju specijalistima. Evo, ja smatram svojom misijom nekako stalno naglašavati da smo mi specijalisti obiteljske medicine. Koji, ako osobno nešto, sam mislio na specijalisti za određenu bolest. Ne, ali hoću reći, ja razumijem da ste vi dobro mislili, ali to je jedna terminologija koja uglavnom stvara zabunu. I jednu relativnu ogorčenost među našim kolegama, jer se kaže, hoćete uputiti specijalisti. Ne, ja sam specijalist i ono što ne mogu riješiti na svojoj razini, u svojim kompetencijama, onda ću tražiti konzilijarno mišljenje nekog usmjerenog specijalista. Ali, znate, gubi se povjerenje u sustav i u nas liječnike ako nas se ne doživljava ovakvima kao specijalistički obrazovanima. Napravit ću malu stanku prije, tako da se možemo potući pa idemo. Da, da. E, sad ću pitati nešto što se obično liječnike ne pitaju, su malo raslojeni, neki su za, neko protiv. Pa evo, iz vaše prakse, odnosno možda i vaše osobno mišljenje, što mislite o komplementarnoj medicini? Naime, i akupunktura, kao što je rekla Nataša, i akupunktura je nekada bila alternativa. Evo ga, danas se uredno obavlja liječenje akupunkturom. Što mislite, trebaju li pacijenti, bolesnici ići i iskušati neke druge metode, na primjer bioenergiju i slično? Pa ja smatram da sve što je dobro za pacijenta, da treba pokušati. Akupunktura, iz mog saznanja, neke kolegice su educirane, išle su vani, i dobro radite taj posao za glavobolje, neke određene dijagnoze. Tako da to podržavam, ali ne podržavam da svak radi akupunkturu i na taj način pacijenta iskorištavaju i na kraj opet dođe nama. I to mi se ne sviđa. Inače, ako neko je educiran, da pače, i homeopatija, energetska psihoterapija. Ja imam pacijente koji imaju kontakti sa doktorom koji se kao bave energetskom psihoterapijom. On je zadovoljan, on ne pije neke anksiolitike ni antidepresive. Ok, dobro si, znači stabilan si, dobro ti čini i možeš to uzeti naravno bez moje volje i mislim da to pomaže pacijentu. E sad dalje, naravno bitno je ko to radi. Evo, to mi je najvažnije. I ono što osobno smatram, da biste vi liječnici trebali biti upoznati, da bi i sami pacijenti trebali vam reći kamo idu i čime, ali nažalost, za čime postižu. Da, nažalost, pacijenti znaju to skrivati i što to nije u redu. Sve su opcije za pacijenta, ako smatra da će on biti dobre, za mene otvoren i ja ne bi zbog toga kritizirala. Tako i treba. Da. Kohom, udruga, kako gleda? Treba li to surađivati međusobno? Pa nikada nismo se bavili posebno s tom temom, niti usklađivali stavove, ali evo, kao što je Marica rekla, postoje komplementarne metode. Glavno je da ne štete. Dakle, osnovna teza je ne štetiti. A ako se pacijent osjeća bolje, zašto da ne? Jel? Da. Najvažnije je da se pacijent osjeća dobro. To je najbolje. Da. Ne biste vjerovali, obarate rekorde u gostovanju u mojoj emisiji. Vrijeme jako brzo ide. Sad ću vas ovako pitati za kraj. Prvo vas. Što ne biste htjeli da pacijenti čine kada dođu k vama? A ne bih htjela da u startu napravi getro popis i kaže ja bi to i to. Moji pacijenti znaju da to kod mene ne prolazi, s obzirom da me već dugo poznaju, imam dovoljno godina i oni zapravo kaže ja mislim, dobro, misliš, a idemo vidjeti zašto.
To mi izuzetno, mislim, živcira me. Mm-hmm. Ali ovoga, i mislim, onda naravno s njim razgovorom objasnim zašto to nije dobro što on piše. On mi recimo odmah sad magnetsku rezonancu zato što ga boli glava, a magnetska rezonanca ne može se odmah napraviti, sami znate, zato što nekoga boli glava. Tako da je bitno, bitno je da ima povjerenje u mene. Evo, mislim da je to najvažnije. Mm-hmm. Što vas kao predsjednicu KOHOM-a najviše živcira? Aha. Mene ne. Svojevrsna borba s vjetrenjačama kao predsjednicu KOHOM-a. Ali kao liječnicu u mojoj ordinaciji najviše me smeta prigovaranje radi čekanja ili nejavljanja na telefon. Dakle, vjerovali li ne, uz broj kontakata dnevno između 100 do 150, evo danas sam imala 150 pacijenata u ordinaciji, jel? Ne stajem radit. Ne znam kada uzmem uopće zraka. Vrlo je teško sačuvat koncentraciju na pacijenta koji ti je već 50. taj dan, usmjerit pažnju. Jel? I to iziskuje strašno puno energije i samo kontrole. I kada, normalno, ne zabavljamo se u ordinaciji, normalno, svakom pacijentu posvetit ćemo se maksimalno koliko možemo, ali zato će oni koji su u čekaonici morat čekat. Oni koji zovu na telefon morat će čekati. I znate, svako kad uđe u ordinaciju, on je sam sebi i najvažnije i zaboravlja na vrijeme. A kada je u čekaonici, onda je ljut. I na koga je ljut? Na svoju doktoricu, na koga će drugog. Tako da, evo, ja moram priznat, kada mi pacijent uđe i kaže ja čekam već 2 sata ili zovem vas 100 puta, vi se ne javljate, meni je to zapravo jedan znak nepoštovanja. I tu već bude narušen taj naš međuodnos koji je najvažniji za uspješno liječenje. Kako biste se posvetili i došli upravo do onog pravog rezultata, ali i k meni kad dođu na bioenergiju, znam da neko zamoli, čujte, ali boli mi rame, možete li mi pomoći još i malo rame? Ja rekao, čujte, gledajte, ljudi čekaju, ne, ali molim vas rame, ali sutradan će se pobuniti ako je isto tako netko zamolio nešto dodatno, ali to smo nažalost još uvijek mi ljudi. Tako je, svi smo mi samo ljudi. Ali zato, drage gledateljice i gledatelji, razmislite idući put kada dođete liječniku, neovisno specijalisti obiteljske medicine kao moje 2 gošće, koje su krasne, evo, ukazale su i na neke nevolje s kojima se susreću, puno je toga za pričat, bit će prilike da opet dođu. Znači, kako ono kaže, u živce, u kanticu za starije dane. Jerihon se nalazi u autonomnom palestinskom teritoriju, palestinskoj državi, na zapadnoj obali rijeke Jordan, 15 km sjeverozapadno od Mrtvog mora. Nadmorska visina Jerihona je 258 metara ispod razine mora i po tome je ovo najniži grad na svijetu. Smatra ga se najstarijim stalno naseljenim mjestom uz Damask u Siriji, nastalim oko poznatog Elizejeva izvora spomenutog u knjizi o kraljevima. Poznat je najviše po zapisima iz Biblije. Bio je to prvi grad koji su po povratku iz Egipta, oko 1200. godine prije naše ere, Izraelci osvojili na svom ulasku u obećanu zemlju pod vodstvom Mojsijeva pomoćnika Jošue. Naime, nakon izlaska iz Egipta i dugogodišnjeg lutanja, Izraelci su došli u obećanu zemlju, Kanaan, i pred zidine Jerihona, te su započeli njegovu opsadu i osvojili ga. Sjetite se biblijske priče o Jerihonskoj trubi. Jerihonska žičara u Palestini jedina je te vrste koja vozi ispod razine mora, i to cijelom trasom od 1328 metara, prevozeći posjetitelje od Elizejeva izvora do postaje na brdu iskušenja, koja je još uvijek na 50,29 metara ispod razine mora.
Sve vrijeme se pruža veličanstven pogled na Jerihon, Mrtvo more, planine Moab i Gilad i Hašemitsku kraljevinu Jordan. Planina Kuarantana smatra se brdom iskušenja biblijske slave, gdje je Isus Krist postio 40 dana i bio testiran od strane vraga. Na toj strmoj stijeni u 4. stoljeću je, na mjestu Hasmonejskih ruševina, izgrađen grčki pravoslavni manastir iskušenja Gospodnjeg. U njemu možete vidjeti spilju u kojoj je Isus navodno iskušavan. Jerihon ima dva imena. Jedno je arapsko ime, Ariha, dok je drugi hebrejski naziv Jeriho, što u prijevodu znači grad mjeseca ili grad Boga mjeseca, jer kažu da se u Jerihonu mjesec najbolje i najljepše vidi. Dok je državljanima Izraela ulaz zabranjen, kao turist ćete biti dobrodošli, iako se ipak osjeća određena podozrivost stanovnika kojih je 20 tisuća. Budući da je Jerihon na najnižoj nadmorskoj visini, njegova prosječna godišnja temperatura iznosi 23 stupnja, dok preko ljeta zna doseći i 45 stupnjeva. Nekoliko izvora u blizini, na plodnim poljima, uzgajaju datulje, banane, palme, agrume i različito cvijeće. Iz Jeruzalema do Jerihona možete doći autobusom za otprilike sat vremena i za cijenu od svega 2 eura, a automobilom vožnja po besplatnoj autocesti traje otprilike 40 minuta. I da, Mrtvo more je udaljeno nekih 20 minuta vožnje. Highlander Medvednica bit će od 2. do 4. lipnja. Savršena prilika za uživanje u prirodi nakon užurbanog tjedna, rekao nam je današnji gost Dario Šimatić. Ovo planinarsko događanje ujedno je i pravi mamac za sve ljubitelje hajkanja, kombinaciju biciklizma i planinarenja, da se 3 dana iskušavaju u novom izazovu. Ah, tu su još razna edukacijska predavanja, živa glazba oko vatre, satovi joge, promatranje zvijezda teleskopom. Postoje neki ljudi koji se brinu za i očuvanje zdravlja. Dario Šimatić, ili ti Šime, jel tako? Tako je, tako je. Eto, došli ste u emisiju s vrlo zanimljivim, rekao bih, načinom života. Dolazite iz firme Highlander, jel tako je? Tako je. Da prvo objasnimo našim gledateljicama i gledateljima, u stvari kakva je to tvrtka? Pa to je tvrtka koja se prvenstveno bavi organizacijom sportskih i zabavnih događaja. Mi radimo sada najviše na projektu Highlander, koji se odvija uglavnom u planinama i upravo, kako ste rekli, jak naglasak nam je upravo na psihofizičkom zdravlju i na dobrom bivanju na ovoj našoj zemlji, jel, na suživotu sa prirodom. Tko sve može sudjelovati u vašem programu? Znam taj Highlander po Velebitu, recimo. Tako je. Vidi se masa ljudi trčkara, ali Velebit je u stvari jednostavan, je li tako, za kretanje? Pa Velebit, a ne bih rekao jednostavan. Jednostavan odnosno na Biokovo. Da, Biokovo je tehnički zahtjevnije svakako. Velebit ima uspostavljene jasne staze, vrlo dobro markirane i jako, jako dobro održavanu tu planinarsku infrastrukturu. I zapravo je za sve dosta, kako bi rekli, friendly. Ako se malo informirate, ako se informirate dovoljno, možete svakako se odlučiti na vlastiti pothvat na Velebitu i stvarno u tome uživati. Samo je bitno da znate što radite ili da to radite uz potporu nekoga, kao na primjer našeg događaja. Mm-hmm.
E sad, Velebit će biti kasniji, pa nećemo o njemu pričati. Zanimljivo je, sada ćete imati Medvednicu, tako, Zagrebačku goru ili ti, kako volimo reći, Sljeme. Tako, ili pluća grada Zagreba, jel? Može i tako. Tako. Što će se sve događati i kako je suradnja s tim parkom prirode, jel se ne smije tamo svašta raditi? Jel? Naravno, mi smo uvijek u suradnji sa svim lokalnim organizacijama, sa parkovima prirode, nacionalnim parkovima. Jasno, znamo koja su pravila, a ujedno znači i naš događaj ima takva pravila koja su još rigoroznija, nije to sad ništa strašno, ali su još malo više naglašena što se tiče zaštite prirode i samog kodeksa našeg ponašanja u planinama. Vi ste tvrtko koju ja ne bi baš tako lako radio. Vi stalno nešto ekologija, zeleno, zdravo. Da, jednostavno kada radite događaje, gdje god okupljate masu ljudi, bilo to u nekom gradu ili bilo to u prirodi pogotovo, morate jednostavno svima dati do znanja na koji način funkcioniramo. Nisu to pravila koje mi sad diktiramo, nego mi pokazujemo primjerom kako se to radi, kako se mi u prirodi krećemo, kako boravimo i kako se odnosimo. Sama energija našeg događaja već dovoljno prezentira sudioniku kako i što raditi. Nije potrebno komunicirati hej, nemoj ovo, nemoj ono. Ja? Na Medvednici će zbivanje biti negdje, znači pod navodnicima šetnja Medvednicom, uh-huh, će biti od 2. do 5. Do 4.6. Do 4.6. 2. do 4.6. Proći će se, pretpostavljam, čitavu Medvednicu. Da, znači ruta starta u starom gradu, susjed gradu, to je onaj ruševni dvorac na zapadu Medvednice i krećemo se prema istoku. Ta ruta ima 5 kontrolnih točaka. Ono što je bitno je da svaki naš Highlander dođe na kontrolnu točku i otisne si žig kako bi na kraju u svojoj putovnici imao dokaz da je on zapravo to sve obišao u zadatim uvjetima. Starta se u susjedgradu, ono što je posebno vezano za Medvednicu je to da vi doslovno možete iz svog stana u Zagrebu izaći, otići javnim prijevozom u planinu i nestati na 3 dana bez da ste koristili svoje vozilo, bez da ste tu imali nekakve komplikacije. Doslovno se vi obučete u opremu, busom, tramvajem, odete na susjedgrad i krenete u svoju avanturu. U toj pustolovini ima još jedna krasna stvar, a to je da će se ono što inače je zabranjeno moći i spavati. Tako je. Mi organiziramo u nekakvim kontroliranim uvjetima na kontrolnim točkama da imamo kamp. To zapravo nije kampiranje, nije dug boravak, to je bivakiranje gdje mi samo prespavamo, podružimo se i nastavljamo svoju rutu. Zato što ipak je to ruta od 59 km u 3 dana, to mora imati svoju dinamiku. Znači, mi se na kontrolnoj točki ne zadržavamo dugo, mi se zadržimo do kraja dana kad smo stigli tamo, tu noć gdje se trebamo oporaviti, odmoriti, podružiti sa ljudima i rano ujutro se uglavnom kreće prema sljedećoj kontrolnoj točki. Tko sve može ići na Highlander? Na ta zbivanja. Pa gledajte, prema našim iskustvima stvarno, znači mi imamo sudionike već od 8 godina ozbiljno, pa do 75. Takav je cijeli ono, znači godine nisu. To mogu znači oni mali iskusni izviđači, na primjer. Tako je, najčešće kad se radi o mladim ljudima, najčešće to bude nekakav otac, sin ili mama, kćer kombinacija, što je stvarno zdravo i mislim da je to prilika za naučiti dijete nekakvim bazičnim vrijednostima jako dobra, jel? Kad se maknete iz svega što današnjica pruža i sve te brige, odete na nekakve bazične stvari gdje je pitanje voda, spavanje, hrana, izdržljivost, pomicanje vlastitih granica. Jel? Znači, drage gledateljice i gledatelji, svatko može ići tko ima barem malo kondicije, jel tako? Tako je, da. Gledajte, zašto može... Ne mora se ići prije toga u teretanu, bildat. Ne, bitno je da postoji interes i dobra motivacija za boravak u prirodi i naravno za nekakvu fizičku aktivnost. Dobro je i lakše je, manje je muke ako ste bolje pripremljeni, ali svatko to može ići uz potporu koju mi pružamo. Zapravo naš događaj omogućuje to širem spektru ljudi da dožive jednu ekspediciju te vrste, da ne moraju biti neki ono full iskusni planinari koji su prošli
škole itd. Mi organiziramo da je to dostupno svima. I vi isto sudjelujete? Naravno, naravno. Pitam zato, gledam ove vaše vesele oči, lijepi izraz lica, točno se osjeti koliko uživate dok o tome pričate. Pretpostavljam da je velika druželjubivost u pitanju na tim zbivanjima. Jest, baš to je jedna velika posebnost gdje se formira posebna zajednica ljudi, to su većinom ljudi koji su zaljubljenici u prirodu i tako žele provoditi svoje slobodno vrijeme. Što je posebno, to da se ti svi ljudi skupe na jednom mjestu na našem događaju. Možeš ti otići planinarite svaki dan sam, jedan dan, dva dana, kako god, ili u nekakvom društvu, ali ovo je festival. Ovo je proslava tog našeg života u otvorenom prirodi. Da. I to je zapravo, tu se formira jedna zdrava zajednica koja se međusobno na putu pomaže, malo se poguraju, možda neko nekome ponese torbu, uče se o jedni druge o opremi, što je bolje, što je loše. Znači, tu je to nekakvo iskustveno učenje jako naglašeno. Lijepo ste rekli, puno se toga nauči i poslije za samostalno istraživanje i putovanje. Tako je. Čovjek stekne iskustvo koje mu može pomoći. Ne smijem vas reklamirati, pozvani ste kao gost, ali ipak, kada već pričamo o tome, trebamo ipak dati i nekakve osnovne informacije. Znači, kako se prijaviti, koliko ljudi može, znači može čitava obitelj sudjelovati, tako je. To nije nikakav problem. Ako krenem na Highlander s vama, na Medvednicu, kako je s hranom? Piće. Ovako, hrana, piće, ti resursi, to sve mi osiguravamo. Ono što je na vama je da se odlučite da li jedete mesne obroke ili plant-based, odnosno biljne obroke. Za biljne je lako, da su tu. Da, čak evo, imamo i te edukativne nekakve sadržaje koji nam govore i koje bilje nas okružuje i što bismo mogli konzumirati. Od medvjeđeg luka, pa ne znam, kestena recimo. Tako, prasiće, zelje, sve što evo recimo sada je i u šestom mjesecu će još uvijek biti dostupno. No, međutim, ne uzimamo taj rizik, nego mi svojim sudionicima osiguramo sve resurse na kontrolnim točkama. Na kontrolnim točkama se dobiva voda, adekvatni obroci koji su lagani za nositi, prije svega i visoko energetski. Mm-hmm. Znači, sve što vi sve nosite na svojim leđima, pa onda gledamo da to što nosite da je što lakše, da vam je što manji napor. A da je opet dostatno za to što se čini u planini za taj vaš put. Kako se prijaviti? Pošto neka prijaviti? Internetska stranica? Naravno, highlanderadventure.com, prijavite se online, tamo su dostupne sve informacije o našim događajima, čak i o globalnim događajima. Drage gledateljice, prekidam i gledatelji, teško će to biti Highlander Adventure, ali ovoga imate svoje mlađe ukućane, pa se recite Highlander, vjerojatno će Google izbaciti dalje. Čim upišete Highlander, Velebit, bilo što vezano za Highlander, Google će vam odmah gore pokazati da ste na pravom putu. Da. Nema telefona, žao mi je, ovo nije propagandni program. Tako je. Znači, sve ste osiguravate, a inače, koliko imate tih zbivanja, koliko ih organizirate godišnje? Pretpostavljam da su to jako veliki i zahtjevni projekti. Pa jesu, gledajte, svaki događaj zahtjeva nekih desetak mjeseci našeg rada i pripreme. I onda kada se on dogodi u prirodi na planini, to je zapravo manifest našeg rada i to je zapravo festival i za nas organizatore. Jel? Trenutno imamo 15 projekata globalno, znači 15 država uključeno. Sve je krenulo sa Velebita iz Hrvatske 2017. godine, kada su moji prijatelji i kolege Igor i Jurica jednostavno odlučili napraviti od svoje zabave, od svoje avanture događaj, jer i prije Highlandera se tu radilo raznih zabavnih događaja
ako mi možemo uživati u ovom, zašto to ne multiplicirati, podijeliti na ostale ljude. I tako je 2017. krenuo projekt na Velebitu, koji se eksponencijalno širi i sa sudionicima i sa našim usavršavanjem. Znači, mi svake godine imamo neki novi napredak koji smo putem naučili. Jel? Proširili smo se na 15 zemalja svijeta. Američki kontinent. Tako je, prešli smo i Veliku Baru. Svaka čast. Cilj je na svakom kontinentu imati bar jedan događaj, cilj je plemenito utjecati na što više ljudi u smislu psihofizičkog zdravlja i u smislu svijesti o prirodi. Jel? Odlično. Što reći? Puno, puno sreće i dalje. I koliko ste rekli država? 15. Premalo je, mora biti 150. Da, ja se nadam da će biti i više. Ono što mi radimo u svakoj državi je da odaberemo najljepšu lokaciju i najbolji stručni tim koji će tamo provesti stvari. Mi iz Hrvatske smo u organizaciji dva događaja u Hrvatskoj, to je Medvednica i Velebit, plus to što radimo još američke događaje Ujedinjeno Kraljevstvo. Ostale događaje rade partneri, jel? A mi pod budnim okom to sve kontroliramo, pratimo da bude sve po standardu kojeg smo napravili na Velebitu. Hvala lijepa. A jeste čuli što je hrvatska pamet? Ha? Zato valja malo otići. Ja vježbam dnevno 10 km se odradi. Tko zna, možda me i vide na Medvednici. Naravno, pozvani ste. Hvala lijepa. Najljepše zahvaljujem, drage gledateljice i gledatelji, što ste proveli vrijeme s nama i očekujem vas opet na programu vaše omiljene televizije u vrijeme kada emitira ovu emisiju. Hvala lijepa.